Nedavno je nakon provedene ankete među maturantima gimnazije o njihovoj profesionalnoj orijentaciji za njih organizirana praksa na radnim mjestima na kojima bi se oni mogli naći nakon završenog fakulteta ili studija. Praksa se odvijala u tvrtkama članicama Udruge gospodarstvenika Posuše, ali i drugim tvrtkama, udrugama, poduzećima i ustanovama. Sve se to zapravo dogodilo na inicijativu Udruge gospodarstvenika Posuše, a cijelim projektom je koordinirala profesorica naše gimnazije Jasminka Petric. Njoj se ovim putem zahvaljujemo na uloženom trudu, vremenu i odricanju. Moramo zahvaliti svim tvrtkama i ustanovama na njihovoj želji i volji da iziđu u susret mladima i pomognu im u važnoj životnoj odluci, a to je izbor profesionalne orijentacije. S nama su ovdje 4 maturanta koja će nam se predstaviti i pokušati prenijeti dojmove s obavljene prakse. Evo za početak, možete li se predstavljati i opisati mjesto na kojem ste obavili svoju praksu? Ja sam Petar Grubišić, učenik sam 4. D gimnazije Fra Grige Marća. A što se tiče prakse i mjesta, bio sam na 2 mjesta, znači u političkoj upravi ovdje u Posušju i u Vrelplastu. Ja sam Renata Grubišić, učenica 4. razreda gimnazije i svoju sam praksu obavljala u Planetu. Zovem se Antonija Boras, učenica sam 4. B razreda gimnazije Fra Grige Marća u Posušju, a što se tiče prakse, praksu sam obavljala u firmi Vokel. Ja sam Ivan Karamatić, također sam učenik gimnazije Fra Grige Marća, 4. C razreda, a praksu sam odradio u Lončarplastu i na Gređevini kod Zoločipi. Kako su vaši dojmovi s radnih mjesta na kojima ste proveli radni dan? Pa evo se tiče cijelog radnog dana, znači što se mene tiče, to je bio ponedjeljak i utorak, znači što je ponedjeljka, nas smo troje za okolo našeg razreda. A mislim da se to je bilo što tiče same kriminalistike. Dakle, ljudi su nas primili s velikim oduševljenjem i eto, po prvi put sami se usali s tim, a i mi, i mnogo čemu su nam pomogli, te nam objasnili kako dalje i kako sve to funkcionira. I nema pa, mnogo stvari nismo znali, već toga je sigurno da su nam pomogli. Jel vam ovakav vid prakse pomogao u budućem zvanju, te gdje i što planirate studirati? Praksa ne znam jel mi pomogla, to se nadam da ću vidjeti kad valjda završim svoj fakultet koji planiram završiti. A planiram studirati u Zagrebu strojarstvo. To mi je prvi izbor. Na kraju svog gimnazijskog obrazovanja možete li nekoliko rečenica sažeti protekle 4 godine svoga života? Pa 4 godine dosta, što se tiče gimnazijskog obrazovanja, dosta su bile poučne. Bilo je neki mali nesuglasica s profesorom, ali to je se sve dalo riješiti. Uglavnom, bilo je dobro. Možete usporediti sam sebe kao učenika prvog razreda i kao maturanta? Pa, naravno, kad dođeš u prvi razred, drugčije je sve, okolina više manje, drugačiji su ljudi, tvoj pristup profesorima i pristup profesora prema tebi. Naravno, 4. Maturanci imaš neke drugačije poglede na život i dosta su naravno iskusni. Imate li osim škole još neke dodatne hobije koje su vam pomogli da se izgradite kao osobe? Pa evo, kao osobi, kao popularnom čovjeku, smatram da nas frame, da smo svi ovdje članovi frame, ali i ostale neke stvari, ja osobno sviram gitaru, također počeo sam preko frame, a sad sviram u našem polškom bendu. Mislim da sve stvari koje čine nam pomaže da nekako napredujemo i da širimo vidike. Također kao i Petar, najviše sam se nekako kao osoba izgradila u frame. Pa naravno kao i prethodne kolege, frama kao prvo. Također sam aktivni član Civitasa i donedavno sam bila članica Vijeća mladih općine Posušeno, zbog obaveza morala sam napustiti. Ali svakako, naravno, svaka sekcija ili aktivnost ili projekt kojeg se mi dotičemo izgrađuje nas kao osobe. Mislim da je u frami sve rečeno, a od hobija ništa posebno, jedino što volim zaigrati košarku i to je to. Evo za kraj, što biste poručili mladim gimnazijalcima, imate li neki konstruktivan savjet za njih? Pa ne znam, evo mi smo stekli možda
iskustva, to je naučio smo dosta stvari, recimo kada treba uvesti, kada se moramo zezati, kada moramo na piće i sve. Iako tu ima stalno nekih propusta, ali sve se to može uz dobru organizaciju i trud prije svega. Mislim da je najvažnije od svega biti svoj, nešto kasnije za fakultet i ostalo, odabrati nešto za što vi mislite da će vam pomoći, jer nemojte se obazirati na druge. Ako se vama nešto sviđa, odaberite to i budite svoji. Pa ja bih prije svega savjetovala da nastave učit, da naravno tu su uvijek nađe vremena i za zabavu. A što se tiče konstruktivnog savjeta za buduće, također složila bi se sa Renatom da prije svega odluka za upis na faks bude njihova, a ne s neke druge strane, jer nažalost kod nas prevladava trend gledanja sve sa financijske strane, tako da teži se deficitarnim zanimanjima, što se ja protivim. Voljela bih da upišu ono za što oni misle da su sposobni i naravno da spoje ugodno s korisnim. Ja bih poručio mlađim naraštajima da ne čekaju i da ne čekaju pravo vrijeme, jer pravo vrijeme nije za 2 ni za 5 godina, nego sad. Nije ni sad, nego sam trebaš napraviti sebi pravo vrijeme i pravi trenutak za nešto što ti želiš. Evo, zahvaljujemo vam na odvojenom vremenu i želimo vam puno uspjeha, kao i svim ostalim maturantima u budućem životu na osobnom i profesionalnom planu.